Još jedan oblačan dan, 23.2.2023. Lijepi pozdrav svima vama, drage gledateljice i gledatelji. Temperatura 5 stupnjeva, polusuho, oblačno. Ptičice nam pjevaju, proljeću se vesele. Spremamo se i mi za kratke rukave. Ali kažu bit će snijega još, veljača je prevrtljiva. Ali nema veze, proći će i ona. Lijepi pozdrav. Evo jedan kratki džir po gradu. Danas je četvrtak. Ačim nam se vratio. Od danas možete ponovno jesti baklave, krempite i sve drugo što naš slastičar Ačim proizvodi. Dobar dan. Vidite kako je stao. Dobar dan. Dobar dan. Oprostite, ko ste vi? Dobar dan. Imam vremena. Idem. Ajde, sretno. Tražim posao, čistiti stan ili kuću, pitati na broj mobitela 097-654-7566. Evo, ako nekom treba osoba koja će malo očistiti kuću ili stan, tu vam je broj mobitela 097-654-7566. Poštovanje. Deset sati i 30 minuta. To je to, lijepi pozdrav za sve moje gledateljice i gledatelje iz Otočica.